Ja sam naprosto oduševljen vašom idejom, pogotovo što sam se zadnjih 10 godina bavio muzikom na filmu i uživao u toj promjeni, radeći na toj promjeni stvarnosti, radeći na umjetničkim dijelima koja poslije premijera postaju dio nečijih života i tako dalje. Siguran sam da će se vaš festival razvijati isto i u tom smjeru, da ćete obratiti pažnju na soundtracke, odnosno na muziku u igranim filmovima. A što se tiče muzičkih dokumentaraca, to je san moj bio, mada nije bilo tako, mada ti dokumentarci nisu bili toliko u ekspanziji kao zadnjih godina. Uvijek mi je san bio da vidim kako je recimo Stevie Wonder miksao album Song in the Key of Life, onda kako je Prince radio u studiju, kako su Stonesi radili, kako je radio Depeche Mode i tako dalje. I osim toga je jako zanimljivo pratiti živote tih izuzetnih ličnosti koji su na neki način jedna vrsta nekih duhovnih vlasnika planete. Tako da sam oduševljen vašom idejom i mislim da je to nešto novo, da je to nešto svježe i da će to u godinama koje dolaze stvarati sve veću i veću temperaturu. I mislim da će se ljudi na tom festivalu lijepo družiti i da će se moći napraviti neki workshopovi, napraviti nove saradnje i da će svi uživati.